Međugorje poziva. Vigelica o poruci koju je uznemirila. Gospa opominje na posljednje dane. Nisu svjesni što se događa. Na početku kazanja Gospa je upozorila narod na posljednje dane i na ono što nas čeka. U prvim danima vidjelica Mirjana ispričala svećeniku o teškom kazanju koje je doživjela. Rekla je svećeniku kako je ovo stoljeće pod moći zloga. Ali kad se ispune tajne, njegova će moć biti uništena. No sad je postao agresivan, uništava brakove, zaziva razdor među svećenicima, vodi čovjeka u grijeh i žanje duše kao nikada prije. Kako se vijest o ovim dramatičnim riječima proširila, u srcima ljudi počela se stvarati dublja ozbiljnost oko ukazanja. Ukazanja više nisu bila uzbudljiv prijedlog za ljude u selu. Odjednom se otkrila nova opasnost. Gospa je došla voditi ljude do Isusa, ali upozoravala na đavolove planove. 1981. rekla je, uskoro će se dogoditi velika bitka. U igri su ljudske duše. Bitka između moga sina i Satone. 1992. vidjelica Mirjana je progovorila o ražnim planovima. Jelica Marija je upozorila da je čečanstvo na putu propasti. Draga djeco, danas vas kao nikad prije pozivam da živite svojim porukama. Primijenite ih u svom životu. Došla sam da vam pomognem. Pozivam vas, promijenite svoj život jer ste krenuli putem bijede, put propasti. Vratite se, molite, postite, izmirite se. Sve ste to shvatili površno. Počeli ste živjeti, a onda ste prestali. Jer vam je bilo teško. Ne, draga djeco. Kad je nešto dobro, moraš ustrajati u dobru i ne misliti Bog me ne vidi, ne sluša, On ne pomaže. I zato ste otišli od Boga i od mene, zbog vašeg bijednog interesa. Bog želi da s vašom ljubavlju i uz njegovu pomoć činite čuda. I tako date primjer. Govorim vam. Satana se igra s vama, s vašim dušama, a ne mogu vam pomoći jer ste daleko. Stoga molite, živite moje poruke i vidjet ćete čuda Božje ljubavi u svom svakodnevnom životu. Gospa nas želi sa sobom na nebu, ali ona kaže morate biti aktivni. Ona kaže molila sam da se kazna ublaži. Molite post umanju kaznu, ali ne može se potpuno izbjeći. Gospa kaže, idite ulicama grada. Brojite one koje slave Boga, one koje ga vrijeđaju. Bog to više ne može izdržati. Moli se za nevjernike. Ljudi će čupati kosu. Braća se zalagati za brata. Proklinjat će svoj prošli život, život bez Boga. Ne budi tvrdoglav. Sad je vrijeme za obraćenje. Gospa daje lijekove koje mogu zaštititi našu obitelj od đavolskih zamki. Zaštiti se molitvom i postom. Požuri i obrati se. Oni koji ne vjeruju i čekaju znak, bit će prekasno. Vi koji vjerujete, obraćajte se, produbljujte se obraćenje i molite za one koji ne vjeruju.